Dragi moji vjerni gledatelji, srdačan pozdrav svima i drago mi je da smo ponovo zajedno. Evo nas ovdje danas u lici, u mojoj župi, u Križpolju i vidi se iza mene prekrasna crkva u Križpolju. Danas snimamo vrlo ljekovito drvo koje se zove breza. Breza ima dosta naziva u narodu, a ja ću spomenuti samo nekoliko. Bijela breza, brez, brezuša, briza, brizovina, jadika, metla, metlika, obična breza i žalosna breza. Ona raste u visinu oko 20 metara, a debljina njenog stabla je, može biti 60 centimetara. I vrlo je ljekovita. Ona je listopadno drvo sa karakterističnom bijelom korom. Njene grane su viseće, a listovi su trokustasto jajasti sa dvostruko nazubljenim rubom. Cvate prije listanja od travnja do svibnja, ovisno o nadmorskoj visini. Cvjetovi su si čušni udruženi u muške i ženske rese. Breza raste na plitkim i siromašnim klima, na šumskim krčevinama, a mnogo se uzgaja u perivojima i drvoredima. Inače u prirodi ona raste po čitavoj Evropi, posebno u sjevernoj Evropi, ali i u Sibiru a također u dijelovima Azije i Sjevernoj Americi. Tisućama godina cijenjena je i upotrebljavana u ljekovite svrhe u mnogim narodima diljem svijeta, a osobito kod indijaca, indijanaca i sibiraca. Sveta Hildegarda u 12. stoljeću preporučivala je da se rese od breze koriste za rane, a osobito one rane koje slabo, odnosno sporo, zarastaju. Italijanski liječnik Macioli u 16. stoljeću otkrio je da ljekoviti sastojci breze liječe kamence u bubrezima i u mokračnim putevima i zato je on nazvao brezu upravo drvo protiv bubrežnih bolesti u sibiru i u nekim krajevima sjeverne europe na starim brezama raste posebna vrsta gljive koja se zove čaga ta gljiva je parazit i vrlo je ljekovita jer njeni ljekoviti sastojci pomažu u liječenju psorijaze, a ta kožna bolest je neizlječiva. U ljekovite svrhe primjenjuje se uglavnom listovi i popoljci breze. Zatim sok koji se dobiva tako da se u proljeće, kada se breza priprema za cvjetanje i listanje, uzmemo stvrdlo i u stablu napravimo rupicu, u tu rupicu stavimo gumenu cjevčicu, a cjevčicu onda stavimo u jednu bocu. I preko noći se napuni puna boca ovoga soka. A posebnim postupkom od breze se može dobiti i katran, takozvani brezov katran. Listovi breze sadrže mnogo tanina, saponina, gorki tvari, smole, vitamina C, eterična ulja, bikarbonske kiseline, mineralni tvari, osobito kalcija i kalijeve soli. Pupojci sadrže visoko vrijedno eterično ulje, a nemaju vitamina C koji se stvara tek kada iz ti pupoljaka nastanu listovi. Brezina kora sadrži ulje, betulinsku kiselinu i betlarezinsku kiselinu. Iz drveta se dobiva ulje, brezine smole. Kod breze najbolje je upotrijebiti svježe listove i pupoljke koji se za kasnju upotrebu mogu i osušiti. Čim se pojave prvi listovi, treba ih skupljati. Ali trebamo paziti da pritom ne uništavamo grane, jer se nakon šest jedana na istom mjestu gdje smo obrali listove, pojavljuju se novi listovi. Mladi listovi breze su ljepljivi i čisti. Za čaj trebamo skupljati listove tamno zelene boje. Oni se mogu skupljati cijelo ljeto, ali ja preporučujem da ipak po mogućnosti skupljaju u proljeće kada su listovi mladi. A listovi se suše u hladu i na propuhu. Raširimo ih na čisto platno. I trebamo ih često okretati, odnosno miješati, jer oni se suše vrlo brzo. Moraju biti listovi dobro osušeni. U protivnom, ako nisu dobro osušeni, onda se lijepe i pljesne. Dobro osušene listove breze treba smrviti i čuvati u papirnatim vrećicama. Najpoznatije djelovanje breze je da pospješuje izlučivanje mokreće pri čemu ne nadražuje i ne oštećuje bubrege. Također je korisna za uklanjanje suvišnih naslaga u zglobovima, kao što su kiseline koje se ne uspiju preko mokraće izbaciti iz tijela i onda nastaje giht. Breza pomaže kod bolesti bubrega, mokračnog mjehura, mokračnog kamenca, reume, gihta čisti i razređuje krv koja onda lakše kola venama. Sprečava moždani udar, pojačava djelovanje žuće. Brezin soken njeguje kosu. A pranjem kose, čajem od listova breze, kosa postaje sjajna i lijepa. Čaj od suhi listova breze u šalicu stavimo dvije vrškom pune male žlice suhi listova breze prelijemo sa vrelom vodom dobro promiješamo Poklopimo i ostavimo 15 minuta. Nakon 15 minuta procijedimo i izlijemo u termozbocu. Pijemo tokom dana na gutljaj. Najdjelotvornije je ako svaki sat popijemo po jedan dobar gutljaj. Ali čaj mora uvijek biti topao i zato ga držimo u termos Ovaj čaj vrlo je djelotvoran kod bolesti bubrega, mokračnog mjehura, otvrdnuća vena i ateroskleroze. Kod bolesti gihta, reume, bubrežnih kamenaca, slabe krvi, osipa na koži i upale mokračnog mjehura. Pije se tri tjedna, tri puta dnevno po jedna šalica ovoga čaja. I vrlo je djelotvorno ako se za vrijeme pijenja ovoga čaja, ovako pripremljenog, u isto vrijeme pravimo kupke od listova breze. vrlo je djelotvorna mješavina čaja od jednaki dijelova suhi listova breze, koprive i kore krkavine. Uzmemo jednake dijelove i dobro izmješamo. Nakon što smo dobro izmješali, uzmemo dvije Male čajne žlice ove mješavine stavimo u šalicu vrele vode. Dobro izmješamo. Kad smo dobro izmješali poklopimo i ostavimo 15 minuta. Nakon 15 minuta procijedimo. i dnevno ovako pripremimo i popijemo tri šalice tokom dana. Pijemo tri tjedna, tjedan pauze pa ponovimo kuru. I ovaj čaj ovako pripremljen i ovako popijen je vrlo djelotvoran kod reume i gihta. vrlo je djelotvorna mješavina čaja od suhi listova breze, preslice, ružmarina, koprive i šipka. Uzmemo jednake dijelove navedenih biljaka i pomješamo u zdjelinu. Kad smo dobro izmješali, stavimo dvije vrškom pune male žlice ove mješavine prelijemo sa vrelom vodom dobro izmješamo, poklopimo i ostavimo 15 minuta. Nakon 15 minuta procijedimo i popijemo toplo i na gutljaje. Pijemo tri puta dnevno po jednu šalicu ovako pripremljene mješavine čaja. Tri tjedna pijemo, tjedan pauze i kuru ponovimo. I ova mješavina čaja, ako ovako pripremimo i pijemo tri puta dnevno po jednu šalicu, toplo i na gutljaje, vrlo je djelotvorno kod vodene bolesti. Kada se u proljeće pojave mladi listovi breze, a to je redovito u četvrtom i petom mjesecu, Uberemo i pirijamo u tavi na maslacu ili ulju. Pirijamo i par minuta, 3 do 5 minuta. Dodajemo raznim jelima i salatama, a osobito jelima od tjestenine i krumpira. uvarak od pupoljaka breze u proljeće kad se pojave pupoljci breze naberemo četiri šake ovaki mladi pupoljaka ako nemamo dovoljno pupoljaka mož, mogu se mlade grančice sa pupoljcima koristiti stavimo u litru vode kuhamo sve dotle dok zavrije i ova tekućina ispari na pola. I tu tekućinu onda procijenimo i pijemo toplo i na tokom dana. Popijemo čitavu ovu pripremljenu tekućinu. Pripremamo i ovako kao što sam pokazao svaki drugi dan i to popijemo i pijemo tako sve tri tjedna nakon tri tjedna možemo napraviti pauzu i ponovimo kuru i ovaj uvarak nam pomaže da očistimo zaista dobro bubrege još jedan uvarak od breze. Stavimo punu šaku suhi ili svježi listova i pupoljaka od breze u litru vode. Dobro promješamo. Stavimo na peć, dobro promješamo i kuhamo 15 minuta. Nakon 15 minuta što smo kuhali, skinemo sa peći, ostavimo poklopljeno jedno 15-20 minuta, procijedimo i pijemo dnevno tri šalice od ovoga čaja. Od litre ovoga uvarka popijemo dnevno tri šalice toplo i na gutljaje. A ostatkom ovoga uvarka ispiremo i masiramo celulit činimo to svaki drugi dan sve dotle dok celulita nestane ili barem da se poboljša stanje. Treći i posljednji uvarak od breze. Uzmemo šaku suhe ili svježe kore od breze. Stavimo u litru vode, dobro promješamo. Stavimo na peć, poklopimo i kuhamo 15 minuta. Nakon što smo kuhali 15 minuta, skinemo sa peći, ostavimo poklopljeno još otprilike Dvadesetak minuta. Procjedimo i ulijemo u termos bocu. Polovicu od ovoga popijemo tokom dana, a polovicu popijemo sljedeći dan. I sve to tako činimo tri tjedna. Znači, jedan dan napravimo polovicu popijemo, a polovicu sljedeći dan, a onda treći dan pripremimo novi uvarak. Popijemo polovicu, a polovicu opet sljedeći dan. I tako sve kroz tri tjedna. I tim je kura završena. I ovaj uvarak je vrlo djelotvoran za snižavanje visoke temperature u tijelu i kod slabe probave. tinktura od pupoljaka breze. U proljeće naberemo svježe pupoljke ili ako nemamo dovoljno pupoljaka, pupoljke i rese od breze. Stavimo u staklenku i prelijemo sa dobrom rakijom ja preporučujem da bude uvijek loza i da pazimo da rakija bude iznad pupoljaka i resa breze. Ostavimo na toplom ili suncu i svaki dan dobro promučkamo po nekoliko puta. Ostane četiri do šest tjedana na toplom ili suncu i onda procijedimo i ulijemo u tamnu bocu ovom tinkturom čistimo rane. Također, dodavanjem ove tinkture u čaj od breze i to tako da tri puta dnevno po jednu malu žlicu stavimo u čaj od breze i popijemo. Tim ćemo očistiti krv, a rane će brže zacijeliti. Ovu tinkturu upotrebljavamo tako sve dotle dok rane ne zarastu. Vino sa korom od breze. U vrijeme kada sok miruje u brezi, a to je od 12. mjeseca pa do konca veljače, onda naberemo grančice koje su otprilike tri godine stare, skinemo koru i sjećemo i osušimo. Od te suhe kore uzmemo 100 grama i stavimo u staklenku. Prelijemo sa dobrim domaćim bijelim vinom. dobro zatvorimo, ostavimo na toplom ili na suncu i svaki dan dobro promučkamo. Stoji to tako 8 dana i procijedimo. Kad smo procijedili, stavimo u tamnu bocu, dodamo 50 grama dobroga meda, promučkamo dobro da se med istopi i svaki dan se popije po jedna mala rakijska čašica ovoga vina. Ovaj pripravak jača želudac, potiče apetit i uklanja nervozu. Pijemo svaki dan jednu malu čašicu ovoga vina i sve dotle dok se ova količina ne potroši. svježi sok breze sa dobrim domaćim bijelim vinom. U proljeće, kada je sok u brezi aktivan, svrdlom u stablu napravimo jednu rupu. U tu rupu stavimo jednu cijev i podmetnemo bocu ili zdjelu da sok curi. Preko noći se nakupi između 3 i 5 litara toga soka. Nama je dosta, recimo, jedna litra i pomiješamo sa jednakim dijelom bijela dobra domaćega vina. Masiramo opranu glavu, čime uklanjamo prhut, postižemo bolji rast kose i sprječavamo ispadanja kose. Također, ako ovom mješavinom umivamo umornu kožu lica, ona će postati svježa i lijepa. Ovaj pripravak može se piti duže vrijeme i to tri puta dnevno po jedna mala rakijska čašica. A izvaredan je lijek kod oboljenja mokračnih puteva, bubrega, mokračnog mjehura, reume gihta a također i pojačava izbacivanje mokračne kiseline. Kupka od kore breze. Preko čitave godine možemo nasjeći grana breze da budu stare otprilike 2-3 godine, a to je otprilike debljine jednog prsta i neka se kora skine sa tih grana. Kada narežemo otprilike stotinja grama, kore, breze, onda stavimo u litru hladne vode. Ostavimo preko noći 12 sati da odstoji. Ujutro kuhamo otprilike 5 minuta i to ulijemo u već pripremljenu kupku za noge. Ovu kupku radimo uvijek ujutro čim ustanimo. Noge ostavimo uvijek 20 minuta, obrišemo i naučemo tople čarape. Činimo to svako jutro ili barem svaki drugi dan. I ovom kupkom reguliramo znojenje stopala, a ujedno daje ugodan osjećaj čitavome tijelu. Ovu kuru možemo činiti duže vrijeme, a posebno preporučujem onima koji imaju problema sa znojenim stopalima, neka to činje svaki dan, sve dotle, dok problem znojenja stopala se ne riješi. Oblozi od svježih listova breze. Uberemo svježe listove breze, samenjemo i stavimo kao obloge na rane i kožne osipe. Rane će zacijeliti brže, a kožni osipi će brzo nestati. Preko dana mijenjamo ove obloge svake tri sata, a preko noći ne trebamo mijenjati. Činimo to sve dotle, dok kožni osipi ili rane ne prođu. dragi moji vjerni gledatelji vrijeme naše emisije ide kraju govorio sam vam danas o velikoj ljekovitosti breze ljekoviti su listovi kora pupoljci i sok kojega možemo dobiti iz drveta donio sam vam nekoliko zlatnih savjeta da pomognete sebi sa ovom ljekovitošću Breze. A ja se danas zahvaljujem obitelji Ruži i Marku Mesić koji su nam dali svoju kuću i svoje imanje na raspolaganje da možemo snimiti ovu emisiju. Neka nas sve mogući Bog sve blagosovi i vidimo se u sljedećoj emisiji.